Izjave predsjednika Srpskog narodnog vijeća Milorada Pupovca da će se od optužbi srbijanskog predsjednika na račun Hrvatske ograditi tek kad se hrvatska predsjednica ogradi od uzvika "Za dom spremni" mogu tumačiti samo kao predizborne, te da ne pridonose suživotu i povjerenju između hrvatskog naroda i srpske manjine, poručila Kolinda Grabar-Kitarović. I dugogodišnji proizvođač začinske paprike prijavit će se općinskom povjerenstvu za procjenu štete od elementarnih nepogoda. Nada se financijskoj pomoći jer ovogodišnji urod bit će i više no prepolovljen. I sve je dobro dok nas svako malo suša, malo nešto ne poremeti u radu, plane poplava. U gradu Vukovaru sve već u znaku 9. Vukovar Film Festivala. Na brojnim lokacijama, uključujući i grad Vinkovce, bit će prikazano više od 80 filmova, među kojima su oni nagrađeni na najjačim svjetskim filmskim festivalima. Cijenjeni gledatelji, dobro večer. Tema koja je obilježila tjedan hrvatskoj javnosti danas je zanimljiva. Predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović poručila je danas kako se izjave predsjednika Srpskog narodnog vijeća Milorada Pupovca da će se od optužbi srbijanskog predsjednika Tomislava Nikolića na račun Hrvatske ograditi tek kad se ona ogradi od uzvika "Za dom spremni" mogu tumačiti samo kao predizborne, te da ne pridonose suživotu i povjerenju između hrvatskog naroda i srpske manjine. Na nama političarima velika je odgovornost da svojim djelima i riječima gradimo povjerenje i omogućavamo suživot između većinskog hrvatskog naroda i pripadnika nacionalnih manjina, posebno srpske. Tome zasigurno ne pridonose najnovije izjave Milorada Pupovca, koje se mogu razumjeti jedino u kontekstu nadolazećih izbora. No, izbori će proći, a za popravljanje narušenih međunacionalnih odnosa treba će puno vremena i truda. Stoga pozivam na odgovorno i tolerantno političko djelovanje, makar ono ponekad i ne donosilo poneki glas više, napisala je Grabar-Kitarović. Istaknula je kako je kao hrvatska predsjednica ponosna na dostignutu razinu zaštite prava nacionalnih manjina u Hrvatskoj, koja je, naglasila je, jaka onoliko koliko su zaštićeni njezini najranjiviji građani. I članovi Stožera za obranu hrvatskog Vukovara danas su predstavnicima medija iznijeli svoje stavove vezane za nedavnu izmjenu statuta grada Vukovara, ali je govora bilo i o drugim temama, kao što je saborska rasprava o projektu Vukovar – mjesto posebnog pijeteta. Kad je riječ o izmjeni vukovarskog statuta, osvrnuli su se i na medijsko praćenje cijele priče, koje je, kako ističu, rezultiralo neistinitim tvrdnjama o posljedicama po srpsku nacionalnu manjinu. Iz Stožera za obranu hrvatskog Vukovara danas su izvijestili da očekivano pozdravljaju odluku o novom statutu grada Vukovara za koji se nadaju da je, kako kažu, tek prva od pobjeda zdravog razuma u Hrvatskoj. Statut grada Vukovara u cijelosti poštiva zakone i odluku Ustavnog suda. Njime se zaustavlja kršenje članka 8 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina koje provodi vlada Zorana Milanovića. Statutarne odredbe su vrhunac tolerancije kojom žrtva oprašta četničkom, velikosrpskom, jugofilnom agresoru i poziva ga na pijetet, kajanje i novi život. Osvrnuli su se i na medijsko praćenje cijele priče oko statuta, istaknuvši nezadovoljstvo načinom na koji su novinari obradili događaj. Kakofonično, neprecizno i potpuno tendencijozno medijsko obrađivanje događaja oko statuta iznjedrilo je, nažalost, niz novih laži. Čiji su autori, među ostalim, navela je Patko, Žarko Puhovski i Milorad Pupovac. Laž je da se novim statutom hrvatskim državljanima srpske nacionalnosti u Vukovaru uskraćuju prava. Istina. Istina je da srpska nacionalna manjina u Vukovaru koristi 18 prava. Istina je da im ta prava nitko nikada nije uskraćivao. Istina je da nitko nikada iz vladajućih struktura nije razgovarao s pripadnicima srpske manjine koji su s nama branili Hrvatsku, poručili su iz Stožera. Komentirali su i tvrdnje kako je novim statutom u Vukovaru ukinuta ćirilica. To ističu nije istina jer se pripadnici srpske manjine slobodno mogu služiti svojim pismom na nekoliko razina. Istina je da se novim statutom ne predviđa simbolika ćiriličnih natpisa na gradskim, javnim i državnim objektima, jer je u suprotnosti s odredbom članka 8 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina.
Jasno je koja su prava obvezna koja se mogu selektivno primijeniti. Članak 8 mora se poštivati što sadašnji statut i čini, kažu iz stožera iz kojeg su ujedno najavili da će ustrajati da Sabor prihvati projekt Vukovar mjesto posebnog pijeteta. Obratili su se i, kako ih nazivaju, tvorcima kaosa u Vukovaru, istaknuvši da je dosta bilo političke diktature iz Zagreba i Beograda i da se prestanu igrati žrtvom Vukovara. Iako je kiša donijela osvježenje u zraku te i nešto vlage u zemlji, posljedice suše nisu male. Doduše, crveni se u poljima začinska paprika, no ova godina za njene proizvođače bit će lako pamtljiva, ali ne po dobrom, već značajno smanjenom uredu, i to za čak 60-70%, kakav je primjerice kod Stjepana Čurde u Soljanima. Dugogodišnji proizvođač začinske paprike prijavit će se općinskom povjerenstvu za procjenu štete od elementarnih nepogoda. Nada se financijskoj pomoći jer ovogodišnji urod bit će i više no prepolovljen. Nema te kobasice, kulenove seke i kulena kao i variva poput gulaša i paprikaša bez paprike. Taj začin slavonskim delicijama daje ono nešto. Nije svaka začinska paprika ista, šali se Stjepan Čurdo, koji ovu godinu čini se i neće pamtiti po dobru kad je u pitanju uzgoj začinske paprike. Bavimo se tim već pa najmanje 15 godina. Tako da već smo ušli u to, imamo donekle svoje mušterije i tržište i sve je dobro dok nas ovako malo suša, malo nešto ne poremeti u radu. Prošle godine iznenadila Sava, ovo ljeto pak jako sunce koje je na slavonskoj zemlji, a na urodu posebice, ostavilo traga. Biće urod, ja mislim, sigurno za 60-70% manji. A da jednake ili slične probleme po pitanju manjeg ovogodišnjeg uroda imaju i ostali povrtlari kao i ratari, dokaz je proglašenje elementarne nepogode izazvane sušom u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Stjepan planira prijaviti i namiriti štetu nastalu na ovoj oranici. Za taj potez on, kao i svi ostali poljoprivrednici, imaju rok od 8 dana. Pa naravno da hoćemo. Mislim, sve što bude dobro je i trebalo. Ja sam se nadao da će i prije biti proglasno. Već smo mislili da će to i proći bez toga, ali evo, dobro je. Dobro je što ste to napravili. U Soljanima osim Stjepana ima još proizvođača začinske paprike. Cijenom za kilogram jako su zadovoljni. Cijena je kod nas je oko 100 kuna cijena uvijek. Tako se kreće. Dobra? Pa dobra, malo smo jeftiniji nego u Baranji. Oni imaju malo više do svog trenda baranjska, pa onda, ali ne zaostaje naša u kvaliteti, samo eto ono. U začinsku kulturu Stjepan se bavi i drugim ratarskim kulturama. Kukuruz, iako ga ima samo za svoje potrebe, najviše je stradao u ovogodišnjoj suši. Kiše nije dobio od lipnja. Kad već neće po začinskoj paprici, pamtit će Stjepan ovu godinu po lubenicama. Cijena kaže nikada bolja. Pa bio je početak 2 kune, evo sad smo završili preko 2 kune. Završna je 2,40 trenutna, otkupna. Tako da je, nije, ja kako radim, nije taka nikad bila cijena. Lubenica je po svemu pretekla papriku. Ali dobro, bit će bolje. Naučili smo i na lošije i na svakako, pa izdržali smo svašta, pa valjda ćemo opet. I hoće jer nema druge. Još malo će Stjepan opet s obitelji u polje u berbu. Treba ono što još valja nanizati, osušiti, a potom samljeti papriku u prah. Još koji mjesec i evo svinjokolje. Paprika će u tom pogledu biti najtraženiji začin. Slikom i riječju idemo ponovno u središte županije. U organizaciji društva multiple skleroze Vukovarsko-srijemske županije i u suradnji Saveza društava s područja Hrvatske u Vukovaru je održana motivacijska radionica za volontere. Riječ je o sadržaju koji se provodi u okviru projekta SOS za MS financiranog iz Europskog socijalnog fonda. Subjektivne smetnje osjeta, smanjenje oštrine vida, gubljenje snage u jednom ili više ekstremiteta, poremećaj ravnoteže i vrtoglavice, mentalni poremećaj i depresivne tegobe. Neki su to samo od mogućih početnih simptoma multiple skleroze, no velik problem je upravo dijagnoza. Većina naših oboljelih ima problema što se tiče ostvarivanja svojih prava unutar zdravstvenog sustava, unutar sustava socijalne skrbi. Što se tiče osoba s multiplom sklerozom, oni imaju problema pri samom dijagnosticiranju i dobivanju dijagnoze kao i prve terapije. Znaju to iz društva multiple skleroze Vukovarsko-srijemske županije koja svoje sjedište ima u Vukovaru i čiji se članovi međusobno pomažu savjetima, iskustvima i radom na senzibiliziranju javnosti.
Društvo multiple skleroze broji 63 člana, to jest ima 63 oboljeva od multiple skleroze koji su se javili društvu što žele da budu. No na području županije oboljelih od bolesti s 1000 lica, kako je zovu, je puno više, a jednako je i na državnoj razini. Procjenjuje se da ih ima oko 4000 u Hrvatskoj, s tim da Savez društva multiple skleroze posjeduje bazu podataka gdje je evidentirano 2600 osoba. Volonteri uvijek dobrodošli, stoga su kroz motivacijsku radionicu u Vukovaru nastojali upoznati sve potencijalne volontere s prednostima ovakvog angažmana. Pravni okvir volontiranja i zašto je važno postati volonter neka su od održanih predavanja. Ovim radionicama želimo potaknuti sve građane i članove da se priključe radu same udruge, pozvati građane da se uključe u volonterstvo i na taj način međusobno sebi pomažu, a naglašavam važnost inkluzivnog volonterstva kroz moto osobe sa MS-om za osobe sa MS-om. Projekt SOS za MS, podrška i razvoj socijalnih usluga i inkluzivnog volonterstva, financiran je iz Europskog socijalnog fonda u okviru programa 2007-2013, a za cilj ima poticanje djelovanja u civilnom društvu. Ovim putem bi pozvala sve osobe s multiplom sklerozom, članove njihovih obitelji, da slobodno nazovu SOS MS telefon, besplatnu liniju za sve oboljele od multiple skleroze u Republici Hrvatskoj, a isto tako pozivam sve građane, sve osobe koje imaju multiplu, a možda se još nisu odlučile sudjelovati ili učlaniti se u udrugu, da to svakako naprave. Jer ipak zajedno možemo napraviti puno više, poručili su i Saveza društava multiple skleroze Republike Hrvatske. A da se zajedno može doista napraviti puno više znaju i organizatori 9. po redu Vukovar Film Festivala koji je na programu već idući tjedan. Na brojnim lokacijama, uključujući i grad Vinkovce, bit će prikazano više od 80 filmova, među kojima su oni nagrađeni na najjačim svjetskim filmskim festivalima. S krajem ljeta u Vukovaru filmoljupci dolaze na svojem 9. Vukovar Film Festival ove godine od 24. do 29. kolovoza. Festival je to dugih, kratkih i dokumentarnih filmova podunavskih zemalja. Sveukupno prikazat ćemo 84 filma u 11 kategorija, 8 lokacija i u 3 grada. Pored Vukovara tu su još i Vinkovci, po prvi puta festival se širi i u Valpovo. Biće prikazani brojni filmovi koji su nagrađivani na najjačim svjetskim festivalima, poput filmskih festivala u Berlinu i Cannesu. I Muzej Vučedolske kulture biće jedna od lokacija, kao i Perivoj dvor Celc. Učili smo, kao što je rekao i gradonačelnik, naše institucije nove koje su sad, znači to je Muzej Vučedolske kulture, to je Memorialni centar Domovinskog rata. Omogućili smo posjetiteljima koji dođu u grad da ih obiđu, evo, s našim turističkim vlakićem. I tu su nam partneri te dvije institucije, tako da će, evo, u tom smislu i ulaz u njih biti slobodan i imat će službenog vodiča. Osim filmova, tu je i 8. Vukovarski etno sajam i to od 25. do 29. kolovoza u organizaciji grada Vukovara i turističke zajednice grada Vukovara. Ja vam svima želim dobrodošlicu u grad Vukovar i ugodan boravak sve ove dane. Ne samo naravno za vrijeme trajanja film festivala, ali evo tom prigodom ipak je grad Vukovar posebno nekako mjesto sa dodatnim sadržajima i stvarno vam želim da se opustite i pronađete naravno i pokoj film, ali i ostale sadržaje za sebe. Nema dvojbe i građani Đakovštine već sutra večer moći će pronaći dobru zabavu na gradskom bazenu u Đakovu, koji sutra postaje pozornica festivala Mladosti i ljepote. S početkom u 20 sati bit će upriličen izbor za misi mistera Đakova i Đakovštine. Nakon 15 godina neodržavanja, izbor za misi mistera Đakovštine bit će pravi ljetni spektakl. Posjetitelji novoobnovljenog gradskog bazena u Đakovu moći će za simboličnu cijenu od 10 kuna uživati u cjelovečernjem programu. Pa evo, sutra u Đakovu očekujemo jedan od najvećih spektakla, ja bih rekao jedan glamur u cijeloj Slavoniji i Baranji ovog ljeta. Naime, radi se o izboru za misi mistera Đakovštine koji se po peti put održava u Đakovu. U okviru ovog festivala Mladosti i ljepote za titulu najljepše i najljepšeg borit će se 12 djevojaka i 8 mladića. Većina ih se, kako kažu, na izbor prijavila radi sklapanja novih prijateljstava. Jako nam je zabavno, svi smo se upoznali, družimo se. Drago mi je što sam upoznala nove prijatelje. Očekujem sam dobro druženje, dobru zabavu i to je to.
Nakon odabira pobjednice i pobjednika izbora održat će se koncert popularne hrvatske pjevačice Lane Jurčević. Uz nju će nastupiti i finalisti regionalnog talent showa X Faktor Adrije, mlada Đakovčanka Iva Ćurić i njezin kolega Ilija Mihajlović. No održavanje ovog projekta ne bi bilo moguće bez povećih investicija u đakovački bazen. Preduvjet za sutrašnji događaj bilo je upravo i ova noćna rasvjeta, noćno osvjetljenje koje smo uveli na đakovačke bazene, bez kojih bi bilo nemoguće organizirati ovakav događaj. Ulaganjima u kupalište, hidromasažni bazen, strojarnicu i noćnu rasvjetu, đakovački bazen postao je top destinacija ovih prostora, a o kvaliteti i isplativosti ovih investicija govori povećanje broja posjetitelja za čak 300%. Tako i na izboru ljepote očekuju preko 3000 posjetitelja. Nakon završetka kupališne sezone u Đakovu planiraju i nove investicije. Iz gradskog vijeća najavljuju rekonstrukciju tribina i hidroizolacije, kao i gradnju novog bazena s kružnim toboganom visine 20 metara. Veliki broj posjetitelja ovih dana može se vidjeti i na sportskim terenima u Županji. U okviru obilježavanja Dana grada već ovoga tjedna, a posebice će to biti za vikend, brojni su sadržaji koji privlače publiku. Županja kao kolijevka nogometa i tenisa i ima za cilj prije svega kroz ovakve programe zainteresirati mlade za sport. Iza nas je nogometni turnir, a već sutra na rasporedu je teniski turnir. 20. po redu Open Županja. U nedjelju natjecanju gađanju glinenih golubova, te na gradskom hipodromu tradicionalni memorijal Ivana Balentovića Mašinog, Oj Dorati. U četvrtak na programu je i košarkaški turnir. Realno u Županji ima dosta gostiju i dosta bude i publike. Evo reću samo jednu činjenicu, jedan podatak da je na kupu Ribića bilo 20 ekipa. To je velik broj, tako da iz godine u godinu ta tradicija se sve više širi, sve više postaje tradicija i sve više imamo takmičara, a samim tim sve više gosti, odnosno publike. Pozivam sve županjke i županjice i njihove goste i sve goste putnike i namjernike koji budu u Županji da posjete naše aktivnosti. Mislim da ima dosta i da svako za sebe nađe neki sadržaj koji mu paše. A mi vas pozivamo, večer provedite uz program Vinkovačke televizije. Bilo Dnevnik. Hvala na pozornosti. Ugodan vikend.